U gotovo 5 desetljeća postojanja, BMW serije 3 je prvenstveno privlačio kupce koje zanimaju dobre vozne osobine. Danas vozimo jedan lijepi 328i, primjerak treće generacije pod kodnim nazivom E36. Dobro očuvana E36 je i danas predmet želja ljubitelja klasičnih BMW-a. Oštre linije daju joj dozu agresivnosti, ali i dalje je prisutna nota elegancije. Uz decentno spuštanje i dobar odabir ne prevelikih naplataka, automobil dodatno dobija na suverenosti svoje pojave. Dodajte u priču zadnji pogon i adekvatnu motorizaciju i imate recept za vrhunsko vikend vozilo. A motorizacija je u ovom slučaju i više nego adekvatna. 2,8 litreni atmosferski redni šesterocilindarski motor razvija 193 konjske snage i 280 Nm, što je dovoljno za ubrzanje od 7,3 sekunde do stotke i visokih 236 km/h maksimalne brzine. Ukoliko je u dobrom stanju, motor radi mirno i svilenkasto, gotovo bez vibracija. Zahvaljujući Vanosu, tj. varijabilnom upravljanju ventila, snage ima dovoljno u kompletnom rasponu okretaja. Dodajte ovakvom motoru i precizni ručni mjenjač i zabava može početi. Primjerak koji vozimo je u odličnom stanju, podvoze i upravljački mehanizam su bez ikakvih luftova, a motor se je veselo razvrtava u visoke okretaje. Ispušni sustav nije dorađivan, tako da nije preglasan i neugodan za vožnju na duge ture, ali uvijek daje do znanja da je pod poklopcem motora 6 cilindara. Automobil odlično drži cestu, nije nervozan i pravi ga je užitak potjerati kroz zavoje. Naravno, pri entuzijastičnoj vožnji potrošnja ide prema 12 litara i to je cijena koju morate biti spremni platiti. Ne smijemo zaboraviti ni unutrašnjost. U prednjem dijelu kabine sve je podređeno vozaču. Volan odlično leži u rukama, a razmještaj kontrola na centralnoj konzoli je odlično ergonomski riješen. Uz to je centralna konzola lagano usmjerena prema vozaču, čime se dobilo na preglednosti i lakoći opsluživanja. Sportska sjedala pružaju dobru podršku u zavojima. Dosadašnji tijek recenzije bi vas mogao navesti na zaključak da je ovakav 25 godina stari BMW odlično rješenje za vikend vozilo. Model kojeg imamo na testu je u odličnom limarijskom i mehaničkom stanju, ima vrlo malo pređenih kilometara, a vlasnik ne štedi na održavanju. Pravi je mali vremeplov koji nam pokazuje kako je ovo bio dobar auto dok je bio nov. Većina E36 danas nažalost ne izgleda ni približno ovako. Hrđa im nije strana, naročito vozilima koja su popravljena nakon sudara. 6-cilindarski redni motori su jako osjetljivi na pregrijavanje, volimo tići brtva glave ili čak puknuti glava. Dakle, rashladni sustav motora mora biti u savršeno ispravnom stanju. Visoka potrošnja ulja i nestajanje vode su znakovi da nešto nije u redu i da će se u skorije vrijeme morati odraditi konkretni servis motora. Ukoliko auto ne vuče kako spada u cijelom rasponu okretaja, vjerojatno je potreban servis Vanos jedinice. Dobar dio ovih kvarova može se spriječiti redovnim održavanjem. Samo je pitanje jesu li se prošli vlasnici držali toga. No, da završimo u vedrijem tonu, serija E36 je definitivno odličan vozački auto. Nađite primjerak koji nije ubijen, održavajte ga primjereno i vikend vožnje će biti pravi užitak.